se još jednom zahvaliti predsjedniku vlade na povjerenju i svim svojim kolegicama i kolegama u saboru koji su nam danas dali potporu. A pred nama je veliki i odgovoran posao obnove Hrvatske nakon potresa kako zagrebačkog, tako i petrinjskog. Napravili smo već jedan program koji je pred nama i koja će biti vrlo zahtjevno ispuniti. Svjestan sam odgovornosti koju sam prihvatio i obveza koje su preda mnom. Jučer sam rekao da postoje tri prioriteta u ovoj godini. Prvi je da do 30. lipnja potrošimo 1,3 milijarde eura. Drugi je da sve naše sugrađane koji su u ovom trenutku u privremenom smještaju ili u kontejnerima, ili u kontejnerskom naselju, ili u mobilnim jedinicama, da im iznađemo, osiguramo prikladan smještaj. I treći, koji će trajno označiti cijelu obnovu, a to je značajno ubrzanje same obnove, a kao pretpostavka tom ubrzanju je rekonstrukcija modela. U tom smislu već će idući tjedan, idući 10 dana na vladi biti zakon o obnovi i zakon o ustrojstvu središnjih državnih tijela, kojim ćemo, skoro ćemo dva zakona praktično, ovaj moj program, provesti u zakonodavnom smislu kako bismo mogli krenuti u ozbiljnu, čvrstu, jasnu i bržu obnovu. Svjestan sam da se očekuje puno od mene, da se očekuje puno od vlade u ovom trenutku i moram samo poručiti da je nemamo puno vremena i da svi sudionici i grad Zagreb i županije na čijem području bio potres, bili potresi i od svih sudionika u ovoj obnovi da budemo zajedno, da jedni druge pomažemo u tom poslu i onda sam uvjeren da rezultat neće izostati. Ministre, možemo pitanje jedno vezano za sam zakon o obnovi. Jeste li razmišljali eventualno mijenjati nešto, a tiče se stambene zgrade? Naime, kad ljudi idu podnositi zahtjev za obnovu, oni trebaju skupiti 51% kvadrata. Jeste li razmišljali o tome da eventualno idete između toga, zbog toga što postoji jako puno zgrada, recimo u Zagrebu, one više gdje ljudi ne mogu naći sve potpise svih sustanara, zbog toga što neki ne žele ići u obnovu ili opet s druge strane imate neke nekretninske mešetare koje vam ulaze iz zgrade, kupuju te stanove i onda ljude ucijenjuju zbog toga što žele srušiti u zgradu, da njih stanove i će mogu i zaraditi na razlici. Pa ja sam juče dijelom o tome govorio. Dakle, dosta ćemo promijeniti, pojednostavniti pristup ishođenju odluke o gradnji, o obnovi. To će biti jedan prioriteta da zemljišno-knjižno vlasništvo, zemljišno-knjižni upis, pa čak i u dijelu koji se odnosi na 10% vlasništva, neće biti temeljni kriterij. Moram vam samo reći da postoji zakon o vlasništvu i stvarnim pravima, koji je lex specialis, koji definira vlasništvo nad zgradom, poslovi redovite i izvanredne uprave. I tu se toga moramo držati. Ali, dok budem radio ovaj zakon, moram prije svega kontaktirati i komunicirati sa ustavno-pravnog aspekta, kako takav zakon ne bi bio protuustavan zbog zaštite prava vlasništva. I u ovih idućih par dana, dok radimo zakon u temeljnoj izmjeni, otvorit će se i raspravit će se o mogućnosti da se tamo gdje doista su uvjeti takovi da se zahtijeva konstrukcijska ili djelomično konstrukcijska obnova zgrade, a gdje suvlasnici ili upravitelj ne mogu dobiti toliki postotak vlasništva, da nađemo rješenje kako bi ušli u takvu obnovu. To je nešto što je izazovno i što ću idućih dana pokušati naći rješenje.
Kada bi neke procjene koliko bi zamjenske kuće uopće izgradili u idućih godinu dana, rekli ste 4.500 ljudi, više od 2.000 obitelji ćete maknuti iz kontejnera. Pa koja je brojka, koliko zamjenskih objekata, koliko onih kućica drvenih koji ste ne nabavili? Dakle, nisu samo zamjenske kućice za ljude u kontejnere. Da je samo to, onda bi obnova bila jednostavna i brza. Puno je još potreba za izgradnju zamjenskih kuća za vlasnike koji nisu u kontejnerima niti u kontejnerskom naselju. Prema tome, rekao sam jučer, tek smo riješili 30% zahtjeva za odluku o obnovi. Prema tome, prema tih 30% riješenih zahtjeva, negdje je oko 32-33% kuća koji zahtijevaju ili konstrukcijsku obnovu ili koje treba rušiti i graditi zamjenske kuće. To je do sad negdje oko 1900 objekata. 1900 objekata na 30% riješenih za primljeni zahtjev. A to nije sve. Mi dnevno dobijamo nove zahtjeve. I ja ću nastojati u idućih mjesec, dva, ubrzati zaprimanje zahtjeva. A to znači, i to sam rekao jučer, značajno smanjiti administraciju. Značajno smanjiti broj dokumenata da ljudi što prije, što brže dobiju odluku o obnovi. Kad to budem imao, onda ću vam vrlo precizno detaljno odgovoriti na vaše pitanje. Ali ako je jedan uzorak onoga što smo do sada riješili, onda će to biti značajan broj kuća na Banovini koje će trebati ili konstrukcijski obnoviti ili zamjenska kuća ispod 8-9 tisuća, neće biti, po mojoj procjeni, za sad. Kada bi trebalo krenuti uopće premještanje ljudi iz kontejnera u ove drvene montažne kuće? Imate li neki period? Drvene montažne kuće su krajnje rješenje. Prvo rješenje je konstrukcijska obnova naših sugrađana koji su u kontejnerima ili kontejnerskim naseljima, to je prva. Druga je zamjenska kuća, zbog čega ćemo na Banovini angažirati APN koji u tome ima tako najviše znanje. Treće je kupnja kuća i za useljenje. Četvrto je da ih smjestimo u višestambene kuće koje se i u ovom trenutku grade, a u realizaciji smo 20 višestambenih kuća sa ukupno 308 stanova. I ako nakon toga, a po svojoj prilici to nije dovoljno, ostane još našim sugrađanima koji su u kontejnerima, onda ćemo za njih osigurati bolji smještaj u ovom trenutku. Prema mojem viđenju, to su te montažne drvene kućice koje su se pokazale na drugim područjima iznimno kvalitetno rješenje. To je u stvari prevremeni smještaj, tako da to odmah bude jasan, to je prevremeni smještaj dok se ne riješi onaj osnovni zahtjev, a to je konstrukcijska obnova, zamjenska kuća ili kupnja kuća. Čula sam neke komentare na te drvene male kućice, da je to možda sad u ovoj fazi 2 godine potresa i bacanje novca, jer svaka ta košta 25-30 tisuća eura. Kao zašto se niste toga sjetili prije godine pol dvije, nego je to sad? Ja mislim da nije nemoguće očekivati da bi nam naši sugrađani u tim kontejnerima u velikom dijelu već je oštećeni, neki i pohabani, u kojima više uvjeti sigurno nisu prikladni da bi mogli čekati još jednu zimu u tim kontejnerima. I mi kao odgovorna država i vlada tu moramo reagirati, bez obzira što će to koštati nešto više, ali najgore da ljudi još jednu zimu bi takvim kontejnerima proboravili. Nije bacanje novca. Apsolutno. Rekao sam malo prije odgovor da ću nastojati da ne bude niti jedne kuće koju ćemo morati. Ali već tamo negdje u 4. i 5. mjesecu znaćemo kakav će biti ishod ovih prvih rješenja i u ovisnosti o tom ishodu znati ćemo kada ćemo ući i koliko ćemo takvih kuća napraviti. Ja bih bio najsretniji da ne bavimo niti jednu. Moje zadnje pitanje je obnove grada Zagreba. Grad Zagreb je obnavljao škole, svaki put kad obnove škole pa se pohvale. Je li grad Zagreb propustio nešto učiniti što se tiče obnove, nešto što je njihovoj ingerenciji, a da nisu učinili? Propustili su. U ovom trenutku ne želim ulaziti duboko u obrazlaganja onoga što je grad trebao napraviti. Ministarstvo kulture za prostor Banovine i za Sisak, Petrinju i Glinu
napravio je plan urbane obnove i Siska, i Gline, i Petrinje. Grad Zagreb je temeljem zakona bio ovlašten sam donijeti, koliko ja imam informaciju, to još nije u Zagrebu napravljeno i to nije dobro. Nastaću u suradnju sa gradonačelnikom to ubrzati, ali ono što, i zahvalim na pitanju, što bih još dodatno pripomenuo, čini se da je danas gradonačelnik Zagreba obilježio završetak radova na jednoj osnovnoj školi. Za vašu informaciju, ta je škola financirana sredstvima Fonda Solidarnost. Za tu školu je nacionalno koordinacijsko tijelo Ministarstvo graditeljstva. Za tu je školu provedeno tijelo Ministarstvo znanosti, odnosno grad Zagreb. I mislim da je danas to trebalo zajedno obilježiti. Kao što smo otvoreni za kritike, ja mislim da na isti način onda trebamo i tamo gdje je nešto dobro napravljeno biti nazočni kada netko od tih provedbenih tijela taj jedan projekt realizira, to je u ovom slučaju škola. Je li jedna poruka gradu Zagrebu, ubrzajte se? Pozivam ih na suradnju. Pozivam ih na suradnju da čim prije ubrzamo obnovu Zagreba. U vrijeme glasanja još ste bili saborski zastupnik, glasali ste sami za sebe, a za isti slučaj je ministar Piletić kažnjen od povjerenstva za sukob interesa sa 4000 kuna, sada ne. Da, toga sam bio svjestan kad sam glasovao, najbolje sam to napravio i puno sam puta rekao. I jedan sam najžešćih kritičara postojećeg sastava povjerenstva za odlučivanje sukoba interesa. Kao što sam bio u pravu, kada su protuzakonito kažnjavali pojedine dužnosnike zbog kršenja načela, zbog čega nisu propisane sankcije u zakonu, i bio sam u pravu i to su sva pravosudna tijela, upravna tijela u Hrvatskoj potvrdili da sam bio u pravu, tako i sada tvrdim da sam u pravu kada sam glasovao sam za sebe. Da je kojim slučajem danas predsjednik vlade uz mene predložio još jednog ministra iz redova zastupnika vladajuće većine, danas bi vlada pala. Po njihovom, odnosno ta dva ministra ne bila izabrana, jer po njihovom tumačenju mi ne bi mogli glasati samo za nas. Nas je 77, dakle moja bi ruka bila da se nisam prijavio 76. da je bio još jedan ministar iz redova zastupnika pored mene, ne bi dobili potrebnu većinu od 76 ruku. Toliko o razumijevanju povjerenstva o ulozi zastupnika i dužnosnika u svom redovnom poslu. Hvala.